Treneru, prije svega čestitke na novoj funkciji. Ivan Radić, novi trener Slaven Belupa. Kakvi su prvi dojmovi po potpisu ugovora i prije prvog treninga s prvom momčadi? Hvala na čestitkama. A mislim, ja sam tu već u stožeru, sam već skoro godina dana, tako da nije to nešto sad novo. Jedna stepenica malo gore više. Hvala klubu na ukazanom povjerenju i sada je na mene da to iskoristim. Da probamo iščupati sad iz ove se neugodne situacije, napravi do kraja što bolji rezultat i to je to. Što možemo očekivati? Sami ste spomenuli, rezultati u zadnje vrijeme nisu najbolji. Kako to promijeniti? Pa dobro, mi imamo stvarno kvalitetnu ekipu. Ja sam uvjeren u to, to je sad malo problem psihološke prirode. Kad se upadne u tako jednu crnu rupu, teško se iščupati. Malo više raditi na atmosferi, na atmosferi u ekipi, na motivaciji i to će doći na svoje. Uvjeren sam u to. Do sada ste bili pomoćni trener, uvelike će se zapravo promijeniti vaša funkcija. Što možemo našim navijačima poručiti, kakav ste tip trenera, što mogu očekivati od vaše momčadi na terenu? Slušaj, definitivno mora biti puno više energije. Puno više energije, jednostavno bez tog ne postoji nijedan sport na svijetu da se može provući. To mora biti borba od prve do zadnje sekunde, borba za svaku loptu, onda će nas nagraditi sigurno. Što se tiče vaših pomoćnika, vašeg stručnog stožera, da li se on mijenja, ima li novih lica? Dolazi moj suigrač Delić, on će biti moj pomoćnik. Dodig i Hontić ostaju u stožeru i Mikec, tako da to je jedina promjena. Super, previše vremena za neke inovacije baš i nema. U petak nam već slijedi gostovanje u Zagrebu kod Rudeša. Kakve su najave za tu utakmicu? Slušaj, Rudeš je ekipa koja ima veću kvalitetu nego je mjesto na tablici sigurno. Uvjeren sam u to i to će biti jedna teška utakmica. Igramo kod njih na njihovom terenu. Tamo su nas izbacili iz kupa, tako da mora biti maksimalna mobilizacija, maksimalno ozbiljna utakmica. Mi budemo li na svom nivou kako trebamo biti, mislim da bi tu utakmicu trebali dobiti. I za kraj, neka poruka našim navijačima? Što u većem broju, sad kad je teško treba pomoći malo. To su sve mladi dečki, probat ćemo dati više juniorima našima šansu. Tako što više navijača, što veća pozitiva i onda ćemo svi skupa isplivati iz ove situacije. I do godine možemo gledati jedan bolji Belupo gdje ćemo se boriti za sigurno više pozicije. Hvala treneru i sretno. Hvala vama.